prošlu godinu. Većina vijećnika smatra da je potrebno više kapitalnih ulaganja, ali veći angažman viših nivoa vlasti. Protekla je godina bila vrlo teška za općinu Kladanj. Najzornije to pokazuje činjenica da je u prošloj godini ostvarenih prihoda bilo manje za oko 1.400.000 maraka. Neki od vijećnika kao razlog za to vide u nedostatku kapitalnih ulaganja u prošloj godini. Tvrde kako je potrebna veća angažiranost načelnika i općinske administracije na pronalaženju novih projekata. Problem je u tome što praktično u dijelu budžeta kapitalnih ulaganja imamo investicije i projekte koji su ostvareni još za mandata prošlog načelnika, negdje u visini oko 530.000 maraka, a samo oko 60 maraka je općinska administracija uspjela u prošloj godini da dovede novih investicija na području naše općine. Normalno da